Vršiti savjesno i odgovorno. Da ću svim svojim snagama štititi prava. Slobode i bezbjednost svih građana. I da ću poslove i zadatke policijskog službenika. Odgovorno izvršavati. I u slučajevima kada izvršenje tih poslova i zadataka dovodi u opasnost moj život. Ja sam policijski službenik Bosne i Hercegovine. Poštovani kadeti, čestitam. Hvala! Na mestu, honor!